Bok, ja sam Korni. Uzmite mene za svog kućnog ljubimca. Tu nam je argentinski tegu, naziva Rufi. Rufi je specifičan po tome što je jedan od rijetkih guštera koji jako dobro poznaje svog vlasnika, koji se veseli svom vlasniku kad ga vidi, koji dopušta maženje i koji vas doslovce onako slijedi poput psa po stanu. Rufi stvarno nije opasan, jedino što je kod njega, kod svih tegua, vrsta tegua, je zanimljivo spomenuti da se užasno boje visine. Jedu stvarno svašta, od prepeličih jaja, od miševa, od povrća, baš ima jako šaroliku prehranu ima zapravo. Rufi traži dosta velike prostore, on još uvijek nije narastao na svoju punu veličinu, njegova puna veličina je oko 2 metra i 50 kila. Sad je on na metar i nešto, ne znam, ima 30 kila. Dakle, njemu treba poput ovog boksa, ne znam, 2,5 puta 2,5 metra. Ovdje imamo Brachypelmu emiliju, ona je jedna od početničkih tarantula, jako je mirna, nije agresivna, kao što možete vidjeti evo na rukama od kolegice je. Tarantule su vjerojatno najnezahtjevnije životinje koje se mogu držati uopće. Zahtijevaju jako malo brige, praktički jednom u 2-3 tjedna je hranjenje sa jednim žoharom. Tarantule žive u prosjeku od 10 do 30 godina. Ovo je jedna od dugovječnih vrsta, zabilježene su primjerci koji su preko 40 godina doživjeli. Ovo je neka srednja veličina, narašće do 15 cm u punoj veličini. Ovdje pored nas je burmanski piton. Ovo je cura od 3,5 metra i 35 kila, jako teška cura. Ona spada u porodicu pitona. Pitone su dosta česti kućni ljubimci kod nas u Hrvatskoj, tako da imam i ja kod kuće 4 vrste pitona. Taj piton ne sjedi sa mnom na kauču, ne gleda TV sa mnom na kauču, on ima svoju nastambu, malo manju ipak od ovog, u kojoj obitava tijekom cijelog dana. Ja ju uzmem na ruke čisto promijeniti vodu ili nešto nahraniti, ali inače ne. Ovo je jedna od mojih ljubimica od 7 zmija koje imam kod kuće, ovo je naša Simonica, koja je stvarno jedna umiljata zmijica, ovako, kao što se može vidjeti na snimci. Pirane mogu biti kućni ljubimci, ali trebate jako veliki akvarij za njih jer vidite kako velike narastu. Mi ih hranimo sa ili gotovom hranom ili smrznutom hranom. U prirodi se hrane, znate, pirane. Znači na prst probavam da li dolaze, ali još do sad nisu. Akvariji su dio prirode u domu, ljudi ih imaju da bi se mogli opustiti na večer kad dođu doma, da bi gledali ribe i biljke u prirodnom okruženju i zanimljivo je jako se baviti tim.